Kanadski teniser Frank Dančević pobjednik je Futures turnira u Brčkom. Dančević je u finalu savladao Kristijana Mesaroša iz Hrvatske sa 2-1 po setovima 6-4, 3-6 i 6-0. Kanadski teniser koji je bio prvi nosilac turnira osvojio je 18 bodova za svjetsku ranglistu na kojoj zauzima 320. mjesto. U finalnom meču teniskog turnira Future serije za muškarce Brčko Open 2016 kanadski teniser Frank Dančević do pobjedničkog pehara i 18 bodova na svjetskoj rang listi stigao je pobjedom nad hrvatskim teniserom Kristijanom Mesarošom i to sa 2-1 po setovima 6-4, 3-6 i 6-0. Krenulo mi sve bolje u treći set i tu sam uhvatio ritam i počeo sve agresivnije da igram. Čestitke i protivnik. Kristijan, da, igra, izuzetno je dobro igrao danas. Igra jako, ima tešku loptu od nazad i igrao posljednjih par nedlja jako dobro. I znao sam da ću trebati da podegnem stvarno u treći set da proguram, da osvojim meč. Znao sam da može dirati nevjerovatno i sve što igrao svaki tjedan, sve više turnir, sve se dizao i pratio sam ga i eto treći set. Imao sam break loptu i vjerujem da je to presudilo sve jer da sam ga tu breakno, mislim da bi se okrenulo moju korist, ali zasluženo odigrao je nevjerovatni par poena, voleja, što ne znam kad mi se zadnji put to desilo i eto zasluženo je pobjedio. Nagradni fond turnira bio je 10.000 dolara, pobjednik singla osvojio je 1.250 dolara i 18 bodova na svjetskoj rang listi. Na jesen grad Brčko je teniski klub Prohema bit će domaćin Futuresa za dame.